Ako ne možeš naći poslodavca za stručnu praksu u srednjoj školi i misliš da je to zato što si Romkinja, možda se radi o diskriminaciji. Ako si se prijavio za natječaj za posao, a posao je dobila osoba s manjim kvalifikacijama od tebe koja nije Rom, možda se radi o diskriminaciji. Ako te službenik u nekoj javnoj instituciji vrijeđa ili ignorira i misliš da je to zbog toga što si Rom, možda se radi o diskriminaciji. Ako te konobarica odbila poslužiti u kafiću ili ti stanodavka odbija iznajmiti stan i misliš da je to zbog toga što si Romkinja, možda se radi o diskriminaciji. Diskriminacija je nejednako postupanje prema osobi zbog neke njezine posebne karakteristike ili više njih. Također, diskriminacija može biti nejednako postupanje prema osobi na temelju pogrešne predodžbe o nekoj njezinoj posebnoj karakteristici ili više njih. Prema zakonu o suzbijanju diskriminacije, te karakteristike su primjerice rasa, etnička pripadnost ili boja kože, jezik, vjera, imovno stanje, obrazovanje, društveni položaj, bračni ili obiteljski status, dob, invaliditet, spol, rodni identitet, rodno izražavanje ili spolna orijentacija. Kod diskriminacije se radi o kršenju vaših prava. Ako ste stavljeni u nepovoljni položaj, prijavite to nadležnim institucijama i ne dopustite da počinitelji prođu nekažnjeno. Ako smatrate da ste diskriminirani, za više informacije i savjeta možete se obratiti Uredu pučke pravobraniteljice preko e-maila ili telefona. Također, obratiti se možete i upravnim tijelima županije, to jest Gradu Zagrebu, ovlaštenim udrugama ili pravnim klinikama koje pružaju besplatnu primarnu pravnu pomoć diljem zemlje. Više informacija o besplatnoj pravnoj pomoći možete naći i na web stranicama Ministarstva pravosuđa i uprave, Centra za mirovne studije i Romske organizacije mladih Hrvatske.